Prema najnovijem izvješću Stožera civilne zaštite, od 431 obrađenog uzorka za Osječko-baranjsku županiju, 115 je bilo pozitivno na koronavirus. Novopozitivni imaju prebivalište u čak 50 naselja, a najviše ih je u Osijeku 35, zatim 12 u Našicama, 10 u Đakovu, 8 iz područja Belog Manastira, 6 iz Donjeg Miholjca, po 4 su iz Čepina, Kneževih Vinograda i Punitovaca. Tome treba pribrojati i 67 pozitivnih na antigenske testove, pa tako dolazimo do ukupne brojke od 182 nova slučaja zaraze. U zadnja 24 sata umrla je jedna osoba u dobi od 85 godina. Na bolničkom liječenju nalazi se 143 oboljelih, 110 u Osječkom KBC-u, od kojih je 35 na respiratoru, a općoj županijskoj bolnici Našice hospitalizirana su 33 pacijenta. U samoizolaciji su 1844 osobe, a policija je utvrdila dva kršenja te mjere u Osijeku i Podgoraču.